Pozdrav, ja sam Neve Spektor Pao, u ovom današnjem kratkom videom predstavljam Audi A4 Avant iz 2020. godine. Vozilo je oznake modela 30 TDI, 111.000 km, od opreme imamo prednja matrix svjetla, stražnje LED svjetla, prednje i stražnje parkirne senzore, stražnju parkirnu kameru, te aluminijske naplatke sa novim ljetnim gumama, veličine 17 cola, također imamo i krovne nosače. Od oštećenja imamo samo na prednjem braniku, malo se oljušti lak. Ovo ostalo je sve uredno. Od strane neostara vozilo je kontrolirano, uređeno za mjerenje debljine laka, što se može provjeriti u našoj checklisti. Ispod imamo kit za krpanje gume, sjedala su naravno preklopna. U unutrašnjosti imamo vozačevo i suvozačevo sjedalo po 10 po visini, preklapajuće i grijane retrovizore, automatska svjetla, tempomat, kožni volan s komandama, GPS navigacija, USB priključak, automatski klima uređaj, te bočne zračne nastupe. Vozilo od strane neostara također kontrolirano i dijagnostičkim uređajem, čime nisu utvrđeni aktivni nedostaci, odnosno problemi. Vozilo je servisirano sve u ovlaštenom servisu, drugi vlasnik, te dolazi sa 12 mjeseci jamstva preko neostara, gdje možete vozilo i pronaći na našim platformama. Kupnjom, znači ostvarujete 12 mjeseci jamstva, te ne plaćate prinos vlasništva, a moguće financiranje na leasing ili kredit. Za sve dogovore i probnu vožnju, slobodno se obratite. Hvala na gledanju i lijep pozdrav!